Pa, zaista puno, naravno da je bilo to sve teško pratiti, prvenstveno to svjetsko prvenstvo kad nisam bio dio toga, ali radio sam naporno da bi se vratio jer to što je taj teren i sad sam što sam tu i nadam se da ću osjeti što odružiti. Gledali smo danas malo tvoje utakmice, pa sam te htio pitati. Prva utakmica debi za reprezentaciju je bila velika pobjeda protiv Španjolske u Ligi nacija, a tvoja zadnja koju si igrao je također bila jedna velika pobjeda protiv Francuske. Jesu li ti te dvije ili možda jedna od te dvije najdraže ili imaš neku sasvim treću utakmicu koja ti je ostala u reprezentativnom dresu? Pa vjerojatno ću sigurno pamatiti taj debi najviše jer došao sam tu na Maksimir stadion, koje mi je uvijek cijeli život značio sve, pobjedili takvu jednu veliku reprezentaciju ko Španjolsku, to će sigurno ostati u sjećanju. Francusku smo pobjedili da, u Parizu, to je isto vjerojatno povijesna jedina pobjeda tako, Francuske, tako da sigurno su to jedne od najljepših pobjeda. Pa prvenstveno osjećaj sjajan kad sam tu na okupljanju sa ostalim reprezentativcima. Ja sam spreman i puno samopouzdanja, imam puno veću minutažu ove sezone u klubu, tako da sam spreman, a vidjet ćemo šta će izborni podlišiti. Zapravo ste malo se imali prilike prezentirati široj hrvatskoj publici, ova koja ne smije pratiti vaše klubske nastupe. Što biste istaknuli, uvijek ne znam govoriti o sebi, ali čime možete najviše doprinijeti igrivanje? Pa ne bih previše o tome, htio bih to pokazati na terenu, ali kažem, samo da pomognem ekipi, da zovem gole koji i sve to na kraju krajeva, da pomognem ekipi, to je najvažnije. Goli ovih dobro rješenje. Turska, Wales, kako gledate prema njima? Pa sigurno da nas ne očekuje lagane utakmice, mislim da će biti dvije različite utakmice, su dosta dvije različite ekipe, neće biti lako. Igramo doma prvu, trebamo se spremiti, oni imaju novog izbornika i sigurno će promijeniti stil igre, ali kažem, mi smo ih dobili tamo i ako budemo pravi, ako budemo fokusirani, mislim da neće biti veliki problem.